svima, dobrodošli u novi video. Danas imamo video, kao što možete vidjeti, o Parkside mješaču za tekuće i praškaste materijale. Znači, mješač je konkretno ova je serija B2 1600 W. Broj okretaja mu je od 0 do 700, ima znači regulaciju na potencijometar, tu su znači dvije tipke, plus i minus s kojima reguliramo brzinu okretaja. Uređaj ima soft start, znači ne krene odmah vrtiti punom brzinom, nego se polako krene vrtiti, tek onda ubrza, što je super stvar da vam vodu ne izbaci odmah iz kante ako krivo miješate, jer prvo ide voda, onda materijal, ali dobro. Glava je aluminijska, djeluje prilično čvrsto i sam uređaj je robusan i djeluje zbilja kvalitetno, ručke su čvrste, ergonomski oblikovane, tako oni kažu, u principu i jesu, lijepo leži u ruci. Šipka ova tu za mješač je M14 i to je neki standard, tako da bilo gdje se može kupiti novi mješač i samo se ubaci i nema nikakvih problema kad se ovaj potroši ili ako se nešto s njim dogodi, potrga se ili nešto. Ovaj baš i nije očišćen, alat je od kuma, hvala mu što mi je posudio. Dobra stvar je kabel i baš se pokazalo super korisno, 4 metra kabla ima i zbilja nije da morate stalno neku utičnicu tražiti da vam bude negdje pri ruci, nego jednostavno imate dovoljno mjesta za manevriranje i da se složite gdje ćete vješati materijal i to je u principu to. Sad ćemo ga uštekati u struju i budemo pokazali kako starta i brzine. Znači, još sam zaboravio napomenuti, znači dobra stvar je što je prekidač, sad ima i kočicu da može biti u upaljenom položaju, zaštićen nekom silikonskom gumom i spriječava prašinu da uđe unutra, znači evo tu možete vidjeti, znači taj silikon. Znači, evo gledajte sad. Sad smo povećali brzinu i sad ćemo vidjeti kako starta, znači polako. Znači nije se odmah zaletio. I ovo je znači najsporija brzina. Možete najprije krenuti s njom pa postupno povećavati u radu. Dobra je alatka, mislim da je koštala negdje oko 400 kuna, s time da je ova kupljena na šatorskoj rasprodaji i tamo je plaćena 100 kuna, što je zbilja ono super povoljna cijena. To bi bilo to od ovog videa, zahvaljujem na gledanju i vidimo se u idućem videu. Lijep pozdrav!